Libijska euforija nastala krajem jedne diktatorske vladavine stiže nakon 5 mjeseci žestokih borbi libijskih pobunjenika sa snagama lojalnim Muammaru Gaddafiju. Američki predsjednik Barack Obama, iako je bio na odmoru, oglasio se o aktualnim dešavanjima u Libiji. Vrlo je jasno. Gaddafijev režim došao je do kraja i budućnost Libije je u rukama njenog naroda. Libijci su bili inspirirani revolucijama u susjednom Egiptu i Tunisu, no Gaddafijeve snage su uzvratile udarac i pobunjenicima je bila potrebna pomoć od strane NATO-a. Elliot Abrams, nekadašnji zamjenik savjetnika za nacionalnu sigurnost u administraciji Georgea W. Busha, sada je u Vijeću za vanjske odnose, smatra da je međunarodna pomoć došla prekasno. Mislim da je ovaj ishod, konačni pad Gaddafija, trebao doći prije nekoliko mjeseci. Ipak, put napretka pun je izazova. Jedan od njih je svakako zakon i red. U Bengaziju, predsjednik libijskog oporbenog prijelaznog nacionalnog vijeća Mustafa Abdel Jalil pozvao je na toleranciju i suzdržanost. Mi se oslanjamo na vas, vjerujemo da možete preuzeti odgovornost i zaštititi duše vaše braće, zaštititi vašu imovinu, javne institucije i strateška mjesta. Jalil upozorava da će podnijeti ostavku koliko pobunjenici ne budu prihvaćali i respektirali komande. David Pollock iz Washingtonskog instituta za Bliski istok upoznao je neke od njih i smatra da su u nekoherentnim grupama. Niko zapravo nije siguran kako će ta opozicija izgledati kada postane vlast, kako će nastupati, kakvu ideološku orijentaciju će imati, ukoliko će uopšte imati, ko će im se pridružiti i slično. It has, and who its friends and enemies are going to turn out to be. No, Pollock ne očekuje da će vlast preuzeti ekstremisti. Sjedinjene Američke Države, Francuska i Velika Britanija vjerojatno će ostati sa investicijama u ogromnim libijskim naftnim izvorima, budući da su iza njih pobjednici.